koji smo mogli bezbrižno pjevati. Hvala vam u ime svih nas mladih koji smo mogli bezbrižno hodati. Sve vas pozdravljam ispred ovog i na ovom povijesnom mjestu za hrvatski narod. Ovaj put koji smo danas napravili u svega nekoliko minuta, gdje smo ispred policijske postaje otkrili spomenik domovini, spomenik koji je probušen, koji ima na sebi kugle koje su udarile u tek osnovanu i samostalnu Republiku Hrvatsku. Dakle, samo nekoliko sati nakon proglašenja neovisnosti počeo napad na tu mladu, nekoliko sati staru Republiku Hrvatsku. Taj napad počeo je u Glini, na policijsku postaju. Nije završio slučajno, nije završio sam od sebe. Domovinski rat je završio pobjedom hrvatske vojske, pobjedom hrvatskih branitelja i zato su hrvatski branitelji najveći junaci u hrvatskoj povijesti koji su nam osigurali samostalnost, neovisnost i slobodu. Je vrhunac te umjetnosti. Ali se na ovom mjestu moramo zapitati da li bi do mirne integracije došlo da nije bila ovako veličanstvena i briljantna oluja, bljesak i sve operacije koje su pokazale snagu hrvatske vojske, odlučnost hrvatske vojske, koja je stasala u manje od 2 godine. Neki koji izražavaju sumnje u sposobnost hrvatske vojske govorili su, ah, to su im pomogli njihovi saveznici, to oni nisu znali izvesti sami. Evo, ovdje su svjedoci iz opet 2. gardijske brigade koji vam mogu potvrditi. U razdoblju od 1993. do 1995. mi smo provježbali i proradili 8 stožernih trenaža koji su za zadaću imali oslobađanje Banovine.